On odlično zna koja je naša glavna bolest, ali je prećutkuje. Šeta nas, znaš, aj bi snimio ovo, tu bi zdravi čovjek obolio kad krenu da te šetaju po odelenjima. Pritom, danas ta šetnja mogla bi se makar malo svijeta vidjeti. To sve košta, razumiješ? To ti je dobar dan, 30 evra. Ti za 30 evra, evo Teodoro, velim, možda si u Beču, uveliko. Pa dobro, bolestan, ali u Beču. A ovdje bolestan sa sprata na sprat. Još bolesniji doma i ovako si mogo malo svijeta vidjeti. Neke druge ljudi, kako mi poznati, gledamo. Ovo je nešto da se desi, ovako nikuće. A košta.